Radovite ku planiranom dinamikom pa su očekivanja da će već do kraja godine temelji i podzemna etaža nove zgrade objedinjenog hitnog bolničkog prijema te dnevne bolnice i kirurgije KBC-a Osijek biti dovršeni. Osnovna ideja da se sve ambulantni prostori i dnevne bolnice iz neadekvatnih podrumskih prostora presele u jednu modernu zgradu, zgrada koja će pružiti razvoj dnevne bolnice, jednodnevne kirurgije, što je naravno sada i trend u reorganizaciji zdravstvenog sustava, da se smanjuju akutni kreveti i naravno da se sve više forsira jednodnevna kirurgija i dnevne bolnice. Gradilište ovoga prijepodneva obišla i ministrica regionalnog razvoja i fondova EU, Nataša Tramišak, jer najveći dio sredstava za izgradnju novog OHBP-a dolazi upravo iz europskih fondova. Projekt vrijednosti veće od 164 milijuna kuna, 152 milijuna kuna je izgradnja same građevine i samog objekta. Vjerujem da će na ovaj način i ovim projektom se značajno podići kvaliteta zdravstvene usluge koje pruža Klinički bolnički centar u Osijeku, posebno kada govorimo o hitnom bolničkom prijemu. Znamo koliko je važno upravo u tim trenucima kod hitnih bolesnika imati adekvatnu skrb, adekvatnu tan pristup, observaciju, a onda i obradu samih pacijenata. Novi OHBP trebao bi biti dovršen do ožujka 2023. A iako se radi o najvećem projektu u zdravstvu na području Osijeka u zadnjih 30 godina, u pripremi je i nešto još puno veće. A to je izgradnja potpuno nove bolnice. 35 milijuna kuna vrijedna je studijsko-tehnička dokumentacija koja je u ovom tijeku u visokoj fazi izrade kako bismo dobili kvalitetne podatke, kvalitetne brojke, imali dobro pripremljenu dokumentaciju za izgradnju potpuno nove bolnice u narednim godinama upravo u gradu Osijeku. A dok se to ne dogodi, za standardu KBC u Osijek skrbe i grad te županija. Pa ćemo evo ovih dana dati novčanu donaciju u vrijednosti do 85.000 kuna za ambulantu za parontologiju. Također ćemo u rebalansu proračuna za 2021. godinu na gradskom vijeću koje će biti u studenom mjesecu ove godine predložiti u rebalans za 2021. novčanu pomoć ginekologiji. Osječko-baranjska županija je evo unazad 4 godine Klinički bolnički centar pomagala i financirala u iznosu od preko 3 milijuna kuna. Činit ćemo to i dalje. Stalo nam je da jedan ovakav veliki Klinički bolnički centar brine o pacijentima ne samo o stanovništvu Osječko-baranjske županije nego cijelom istoku Hrvatske. KBC Osijek čine prostori, medicinski uređaj i oprema, no ipak najviše ljudi, pa je ministrica obišla i medicinski fakultet na kojem je od ove akademske godine pokrenuti studij na njemačkom jeziku. Jedan od tri fakulteta u Europi, osim Budimpešte i Pečuha, koji 6 godina školuje njemačke državljane. Dakle, imamo 52 upisana studenta, na godinu planiramo još 60, na godinu još 60. Oni će svoj klinički dio praktični raditi u Ameos grupaciji klinika između Leipziga i Hanovera, što će doprinijeti još većoj izvrsnosti tih budućih doktora koje mi ovdje nastojimo što kvalitetnije stvoriti i pripremiti sutra za svakodnevnu praksu. A u pripremi je i studij farmacije te biotehnologije na engleskom jeziku, pa je zanadati se da će o dobrano narušenom zdravlju nacije uz novi OHBP, a potom i bolnicu, imati i tko brinuti.